Zdravo! Evo nešto zanimljivo. Ovo je godina novca na lancu. 2026. je godina za novac na lancu. Godina novca na lancu. Više od desetljeća ideja o kretanju novca na lancu lebdila je između obećanja i stanke. Tehnologija je uvijek bila ispred ponašanja. Infrastruktura je sazrijevala brže od povjerenja. Kapital, posebno institucionalni kapital, radije je promatrao nego sudjelovao. Taj se jaz počeo smanjivati. Do kraja 2025. godine razgovor se suptilno, ali značajno promijenio. Aktivnosti na lancu prestale su se smatrati spekulativnom sporednom predstavom i počele su se pojavljivati u ozbiljnim raspravama o izgradnji portfelja, učinkovitosti imovine i prekograničnom kretanju vrijednosti. Dok gledamo na 2026. godinu, vrijedi se zapitati je li ovo godina u kojoj novac značajno prelazi na lanac, ne kao trend, već kao operativni sloj globalnih financija. Godina novca na lancu. Promijenilo se ponašanje, a ne tehnologija. Najveća promjena u 2025. nije bila tehnološka inovacija. Bila je to behavioralna zrelost. Bitcoin evolucija to dobro obuhvaća. Nekada promatrana gotovo u potpunosti kroz prizmu volatilnosti, sada se sve više raspravlja kao dugoročna imovina sa specifičnim karakteristikama portfelja. Ta promjena u okviravanju puno je važnija od cjenovnih ciklusa. Tržišta sazrijevaju kada